Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. Danas mi je mnogo čudan glas, ne znam iz kog razloga, i međutim sada je jutro i prva stvar koju sam uradila jeste da sam se snimila, pa moguće zbog toga pošto nisam pričala ni sa kim. Znači, ovo je moj pokušaj da uvijem kosu, imala sam kikice celo večer i ništa se nije uvijelo toliko o mojoj kosi. Ona je mnogo loknasta i nema šanse da je uvijem, redko kad to mogu, tako da to objašnjava zašto je moja kosa ovako polu u čudnom stanju. Danas sam odlučila da spremim favorite januara. Ovdje sam spremila kutiju puno stvari koju želim da vam pokažem. Pa hajde da počnemo. Prvo ću da počnem sa šminkom. Prva stvar koju želim da vam pokažem jeste ova W7 Golden Brow Eyeshadow Palette. Ova je paleta sa 4 senke za oči. Već sam vam pričala o ovome i dobila sam je ovog meseca. Jako su lepe boje i oduševljena sam sa nijansama. Možete bukvalno da pravite i dramatičan i prirodni izgled sa njima. Ja obično stavim ovu preko cijelog kapka i onda stavim neko od ove do na kraju oka. Tako da jako mi se dopada ova paleta i dobija se četkicama da samo sam je jednom koristila. Imam 3 proizvoda za usne, 2 su karmine i jedno je labelo, tako da ću da počnem sa labelom. Ovo je Baby Lips, žuti sa naranđastim slovima. On mi je omiljen i samo zato što najbolje hidrira usne i kao što možete da vidite ja sam napravila malo čudan oblik. On je providan na usnima, međutim i od plavog koji se zove Hydrate, ovaj mi je bolji u zadnje vreme možda. I imam ova 2 karmina. Prvi je NYX mat karmin koji imam trenutno na sebi. Imala sam ga u videu kada sam otvarala Glambox kutiju i svi ste me pitali koja je to ruž za usne. To je NYX u boji Whipped Caviar i ova je zamena za onaj MAC karmin koji koristi Kylie Jenner. I skroz je mat na usnama, međutim ne isušuju usne što je jako dobro. Ja sam probala neke karmine mat i kada ih stavim usta su mi skroz suva, ali ova je super. I sljedeći karmin jeste Rimel Kate Moss u boji 102, pošto ne piše naziv boje, samo piše broj, a na ovom broju je MLS 15, ako vam nešto znači. Ovo je ovako, ja tek sa vinkolickom je ostalo, jako lepa nijansa, u bočici ne deluje tako jaka, ali stvarno mi se sviđa kako je na usnama i ovo obožavam donosim kada je leto, međutim onako želela sam malo da promenim i donesem malo boje u ovaj januar i zato sam koristila ovu nijansu. Imam još jednu make-up stvar, a to bi bila ova Essence Beach Cruises Wet and Dry Eyeshadow. Ovo je senka za oči, međutim ja sam to koristila kao rumenilo, zato što nekako kada sam otvorila ovo prvi put učinilo mi se jako lepo, kao neko prelepo rumenilo i odlučila sam da probam da vidim da li je zaista na obrazima tako i jeste baš i simpatična boja za rumenilo. Ovo je letnja kolekcija u Essence-u i o ovome sam pričala, mislim, u videu šta sam dobila za Božić, ali nisam sigurna. Tako da, ovo nisam nijednom probala kao senku, iako je senka za oči, već ga nosim kao rumenilo. Imam lak za nokte omiljeni. Imam osjećaj da sam o svim ovim stvarima pričala nedavno, ali nema veze. Da vam ponovim proizvode kojima sam oduševljena. Ovo je L'Oreal lak za nokte u Parisian Rooftops. Nisam 100% sigurna kako da izgovorim. Boja je 603. U Liliju i DM-u pretpostavljam da ima da se kupi. Ovo je neka ljubičasto bež nijansa. Nosila sam je baš često. I jako je onako dobar kvalitet i preporučujem. Zatim što se tiče negi kose, prva stvar jeste Revlon Unique One Hair Treatment, to je kao tretman za kosu. Ovo naprskate i piše 10 stvari koje čine vašoj kosi. Od svih tih 10 stvari mogu da kažem najviše sam primetila da se kosa prelako raščešljava, mnogo je mekano, također ukoliko stilizate kosu, to je ako je uvijate ili ako je ispravite i stavite ovo, duže će da vam ostanu lokne ili će duže da vam bude prava kosa, sve zavisi od efekta koji želite da postignete. Također, sve što piše kao heat protections, tako dalje. Neke vitamine vam daje i ovo sam dobila u Glambox kutiji, dakle mala bočica, 9 ml. Međutim, ja koristim već mjesec dana svaki put nakon što operem kosu i super mi je. Još jedna stvar je ovaj Healing Oil Treatment. Ovo je kao tretman za kosu, zapravo ulje za kosu koje stavite na krajeve. Nisam sigurna, možda možete da stavite i svuda po cijeloj kosi, međutim ja volim da stavim na krajeve zato što nekako, ne znam, takva mi je rutina. Miriše jako lepo. Miriše baš lepo i jako mi je poznat ovaj miris. Ovo je 10 ml i mislim da je ovo full size proizvod zato što ulje za kosu nikada nije veliko, jer vam bukvalno treba jedna kapljica i dovoljno je za celu kosu. I eto, to je što se tiče moje negi kose. Ja koristim uvek samo ovo dvoje, šampon i to. Ovo sam koristila svako veče. Pre ove kreme nisam stavljala kremu za lice svako veče, međutim nakon što sam je otkrila morala sam da stavim svako veče zato što daje jako dobar efekat. Koža mi je mnogo mekana. Također, ukoliko sam imala neke bubuljice ili crvenila, to mi se uklonilo zahvaljujući ovoj kremi. Ovo sam također dobila u Glambox kutiji, 15 ml. Ovo je međutim hidratna krema, ovo je Sotis brand i ja sam primijetila da Sotis kreme imaju i kreme protiv bora i anti-age kreme, međutim ja sam imala te sreće da dobijem ovu hidratnu kremu. Tako da ova je jako hidratna krema, koristila sam je svako veče i prezadovoljna sam sa njom, međutim nisam sigurna da ću da kupim opet, mislim neću da kupim opet, zato što krema košta 5000 i nešto, a ja imam 15 godina i planiram da se 15 godina koristim krema od 5-6 hiljada, tako da neću. A što se tiče mirisa, jako prijatno miriše, onako čisto i nežno, i za one koji su naručili Glambox kutiju, zanima me da li ste vi dobili Sotis, ne mogu da zatvorim, da li ste vi dobili Sotis hidratnu kremu, i ako jeste, recite mi da li ste i vi zadovoljni kao ja, jer ja sam prezadovoljna. To sve ste u ovom videu već videli u prethodnih par videa, međutim evo, da vam pokažem i ovo. Ovo je Exotical Shower Gel, to je kao gel za tuširanje sa guavom. Želim da vam pokažem prvenstveno zato što miriše tako dobro. Vjerojatno ću do sredine februara da potrošim ovaj. Imate da kupite u Liliju, ne znam za DM, mislim da nema u DM-u, ali znam da ima u Liliju 100%. Ima sa svim mirisima, od svih mirisa zapamtila sam samo kokos i krušku. I svaki u različitoj boji, imate i u setovima sa nekim parfemčićima i tako dalje. I meni je ovo jako simpatično. I sviđa mi se i bočica čak, i boja, i sve lepo. Evo, ova put je prazna zvanično. Ja se nadam da vam se dopao video, recite mi vaše favorite i savjetujte mi neke proizvode da probam. A mi se vidimo u narednom videu. Ćao! Zatim imam 3 proizvoda za usne. Od toga u svakom videu mi nešto ispadne. Ja uvijek moram da kažem da mi u svakom videu nešto ispadne. Međutim, dosta je... Umorila sam se. I ovo. Pravite se da niste ovo vidjeli.